Može. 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 Evo, poštovanje, dobar dan. Ja sam Ante Popović, županijski vijećnik Splitsko-dalmatinske županije. Nalazimo se ovdje danas kako bi dao izjavu povodom jednog problema, to je vršnjačkog nasilja u osnovnoj školi Strožanac. Škola je inače mjesto nulte tolerancije na nasilje. Međutim, zadnjih dana smo svjedoci kako to baš nije tako. Ovih dana sam radio temeljito i sati rada na saznavanju informacija osoba koje su bliske školi, znači u i vanka škole, i zaprepastila me jedna činjenica, to je da se zataškava vršnjačko nasilje od strane ravnateljice i stručno-pedagoške službe u školi. Ne bi sad ulazio da li je to ravnateljica, da li je to stručno-pedagoška služba, ali smatram da je to jedan zajednički rad na tome. Ponovit ću opet, škola je mjesto nulte tolerancije na nasilje. I kao prijatelja da dođem tu, da dam podršku i njemu za ovu konferenciju za medije, ali preozbiljan sam čovjek da ovako tešku temu komentiram bez informacija. Ja mogu samo načelno reći, i kao profesor, netko tko je radio u školi, moramo puno više pažnje, pozornosti i kao prosvjetni djelatnici i kao roditelji, a jedno sam i drugo, posvetiti našoj djeci, ulagati u našu djecu, shvatiti da ocjene ne smiju biti nešto što nam je u fokusu. Kada nam dijete dođe iz škole, da ga pitamo kakvu si ocjenu dobio, nego da ga pitamo što je bilo u školi, kako si se družio sa svojim prijateljima u razredu, sa svojim kolegama, je li sve u redu u školi, kako se osjeća. Zna čitati i pisat. Nadalje, onaj štrajk što je bio u školama, dva mjeseca, dva i pol, ko se je pita kako je toj dici? Ko se je pita za vrijeme korone, di su ta dica, šta je s njima, kako oni to podnose psihički? I sad se čudimo na posljedice ove. Treba dite razumjeti, treba s njima razgovarati, to što ste rekli 5 minuta išla se nije u školu. Ja sam mom unuku rekla, pita nešto, ja govorim, dušo, pitaj svoju profesoricu, nek ti prije sata pokaže. Znate šta je rekla? Ne, ne, Ivane, ne možemo mi to, mi smo to odradili, mi moramo gradivo završiti. Ja to u mom školovanju nisam doživjela, nego je izišlo se. Pa bi se reklo, iza sata sačekajte, pa ćemo iza sata, sad idemo dalje. Nemaju toplinu, nemaju nešto u sebi, kao da dicu niko ne goji. A dica su nam oni temelji i one vrijednosti koje treba štititi i njihovo mentalno zdravlje. A ovo je sve nigdje. I ja sam razočarana kompletno. Gojila sam i moju dicu i unučad sad prati, to je nemoguće. A autoritet u školu se mora vratiti s tim da se znaju pravila igre.